U Našicama je obilježen dan Hrvatskog olimpijskog odbora. Učenici i djelatnici srednje škole Izidora Kršnjavog održali su tradicionalnu akciju Kretanjem do zdravlja. U ovogodišnjoj šetnji sudjelovalo je 904 učenika i njihovi profesori, ukupno preko 1000 sudionika. Akcijom Kretanjem do zdravlja obilježen je i rođendan srednje škole jer je prije točno 67 godina s radom započela Našička gimnazija. Učenici srednje škole Izidora Kršnjavog u Našicama mogu biti primjer ne samo svojim sugrađanima, već i svima nama. Dan Hrvatskog olimpijskog odbora obilježili su na najbolji mogući način, šetnjom i time pokazali važnost kretanja u svakodnevnom životu. Danas smo krenuli sa školskog igrališta, zatim smo napravili jedan krug dužine 3,5 km šetnjom kroz grad, dakle okolišem našeg grada i završili smo u ovom prekrasnom parku. Dan Hrvatskog olimpijskog odbora započeli smo dakle sa jednom pripremom tjelesnom kako bi se malo proventilirali, kako bi zaista na neki način malo naš organizam poslije svih ovih događanja i 2 godine kako već nismo mogli organizirati ovu akciju, sada to pokušavamo nadoknaditi, vratiti život u naš grad, vratiti život u ovaj prekrasan park. Lijepo je vidjeti danas ovdje 1000 mladih ljudi koji su promiču kako naš grad, ali promiču onu kvalitetu života, sportski duh, sportski život i to je stvarno na ponos svima nama. Učenici i djelatnici Našičke srednje škole natjecali su se u nekoliko sportova, a mogli su i samo šetati parkom, sve u duhu akcije Kretanjem do zdravlja. Važno je bilo pokrenuti se i boraviti u prirodi. Danas su učenici prošli prilike oko 2,5 km i nakon toga nakon otvorenja ovih aktivnosti nas očekuju sportovi na ovim novim terenima, košarka, odbojka na pijesku, tenis, mali nogomet, bočanje, povlačenje užeta, badminton i šta god djeca budu se dalje htjela još odigrati. Trčanje, fitness na otvorenome, sve ćemo iskoristiti što imamo. A išli smo od škole preko Naška i tu smo došli do velikog parka. Je li bilo teško hodati? Pa nije. Nije bilo naporno. Pa nije bilo teško hodati, bilo je vrlo zabavno i zanimljivo i sudjelovat ću u nogometu. Inače se baviš sportom? Da, idem u teretanu. Onda ti ovo nije ništa strano? A nije, to je sve lagano. U Našicama djeluje više od 100 udruga, polovica njih su sportske udruge. Upravo zbog toga gradska uprava u projekt obnove Našičkog parka uključila je i nova sportska igrališta. Ovo je okupljalište koje je i pod video nadzorom, ali i pod reflektorima, tako da je produženo vrijeme ovdje događanja koji služe prije svega za sportska događanja, ali ne samo sportska, nego i kulturna. Imali smo već niz događanja kako koncerata, tako i okupljanja mladih i ja uvijek to volim reći, jedne kvalitete života. Akcijom Kretanjem do zdravlja obilježen je i rođendan Našičke srednje škole jer je prije točno 67 godina s radom započela Našička gimnazija.